Hozana u visini. Tebe slavimo mi, Aleluja, radosno srcem svi. aleluja, Budi slavljeno, Gospode, Hozana u visini. Svetu misu prikazujemo za pokojne Juru Marka i Janka Bankova. Za pokojnog Stjepana Sovića. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Slavim te, Gospodine, među pucima, braću svoje navješta ime Tvoje. Aleluja. Draga braćo i sestre, na početku Svete mise skrušimo se i priznajemo svoje propuste i grijehe da možemo dostojno slaviti na sveta Kristova tajstva. Ispovjedamo se Bogu Svemogućemu i vama, braćo, da se griješi mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele, svete i vas za braću, da se molite za mene, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Gospodine, slavimo godišnji spomen razmjenog rodajstva, koji se obnovio izvorno ljudsko dostojanstvo i dao mu nadu uskrsnuća. Molimo te, daj da u Tvojoj vječnoj ljubavi postignemo što u vjeri slavimo, po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje djela apostolskih. U one dane podiže se veliki svećenici i sve njihovi pristaše slijepla saducejska. Puni zavisti pohvataju apostole i strpaju ih u javnu tamnicu. Ali anđeo Gospodin noću otvori vrata tamnice, izvede ih i reče: Pođite i postojano u hramu, navješćujte narodu sve riječi života ovoga. Poslušni i praspozorje uđoše u hram te naučavali. U to stiže veliki svećenik i njegove pristaše, sazovu vijeće i sve starješinstvo sinova Izraelove, pa pošalje u zatvor da je dovedu. Kad stražari stigoše onamo, ne nađoše u tamnici, pa se vrate i jave: Zatvor smo našli sa svom ognjom, zatvorom, i čuvare se straže pred vratima, ali kad smo otvorili, nikoga unutra ne nađosmo. Kako hramski zapovjednik i veliki svećenici čuše te riječi, u nedoumici se pitaju što bi to moglo biti. Na to netko pristigne i dojavljuje: Eno, ljudi koji baciste u tamnicu, u hramu, stoje i uče narod. Tada zapovjednik sa stražarima odete i dovede. Ne na silu, jer se bojaju da je narod ne kamenuje. Riječ i Gospode. Jadnik vapi, a i Gospodin ga čuje. Jadnik vapi i Gospodin ga čuje. Blagoslikat ću Gospodina u svako doba. Njegova će mi hvala biti svaka na ustima. Nek se Gospodinova duša moja hvali, nek čuju ponizni i nek se raduju. Jadnik vapi i Gospodin ga čuje. Veličajte sa mnom Gospodina, uzvisujmo ime njegovo zajedno. Tražio sam Gospodina i on me usliša, izbavi me od straha svakoga. Jadnik vapi i Gospodin ga čuje. U njega gledajte i razveselite se, da se ne postide lica vaša. Eto, jadnik vapi i
Gospodin ne čuje, izbavlja ga iz svitjeskoga. Jadni, padni i Gospodin ne čuje. Anđeo Gospodnji tabor podiže oko njegovih štovalaca, da je spasi. Kušajte i vidite kako je dobar Gospodin, blago čovjeku koji se njemu utječe. Jadni, padni i Gospodin ne čuje. Aleluja. Kristus krišan od mrtvih više ne umire, smrt njime više ne gospoduje. Aleluja. Gospodin s vama. Navještaj svetog evanđelja koji ima. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus Nikole, Bog je tako ljubio svijet, da je dao svoga Sina jedinorođenca, da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Da Bog nije poslao Sina na svijet, da on sudi svijet, nego da se svijet spasi po njega. Ko vjeruje u njega, ne osuđuje se, a tko ne vjeruje, već je osuđen, što nije vjerovao u ime jedinorođenoga Sina Božjega. A ovo je taj sud. Svjetlost je došla na svijet, ali ljudi su više ljubili tamo nego svjetlost, jer dijela im vjeruju zla. Uistinu, kogod čini zlo, mrzi svjetlost i ne dolazi u svjetlost, da se ne razotkriju dijela njegova. A tko čini istinu, dolazi u svjetlosti, ne bude bjelodano, da su sva dijela njegova u Bogu učinjena. Riječ Gospodina. Slava tebi, Kriste. Pomolimo se Gospodinu koji se brine s ljubavi za svakog čovjeka. Daruj obje svoje ljubavi svoje crkvi, da može svjedočiti za tebe pred ljudima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Privuci svojom ljubavi u sebi svako ljudsko srce, da ti povjeruje i da se spasi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ne osudi, Gospodine, onaj koji lutaju zbog neznanja, nego i svojim ljubavom pokaže put u život vječni, molimo te. Gospodine, usliši nas. Osnaži progonjene kršćane da mogu da ostanu postojani i vjerni Kristu, koji je prvi bio nama jedan, molimo te. Gospodine, usliši nas. Rasvijetli nebeskom svjetlošću priznanike da vide kako su pozvani na svjedočenje za kršćansku nadu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Poslušaj naše molitve, Gospodine, i obnovi nam vjeru, da budemo čvrsti u krstnim obećanjima u Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Blagoslovim si, Gospodine Bože svega svijeta. Po tvoje darežljivosti primi smo kruh što ti ga prinosimo, ovaj plod zemlje i rada čovječi, postaće nam kruhom života. Potajstvo ove vode učinimo s dionicima božanstva Isusa Krista, koji se oprostaju za udjela našem životu. Blagoslovim se, Gospodine Bože svega svijeta. Od tvoje darežljivosti primi smo vino što ti ga prinosimo, ovaj plod trsa i rada čovječi, postaće nam biće duhovno. Blagoslovljen Bog vijeke. Primi nas, Gospodine, duhom poniznim, srcem skrušenim. Bila danas naša žrtva pred tvojim licem takva da se svi, Gospodine Bože. Uperi me, Gospodine Boga bez zakonja, i od grijeha je mojeg počesti. Molite, sestre i braćo, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu Svemoćnom. Primio, Gospodin, žrtvu iz mojeg ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svete crkve. Bože, ova je žrtva, časna razmjena darova, koja nas čini dionicima božanske naravi. Daj da tu stvarnost poznamo i životom iskusimo. Po Kristu, Gospodinu našemu.
Gospodin s nama. Gore srce. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našem. Uistinu je dostojno i pravo i spasonosno da Tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo, svečanije slavimo, kad je Krist žrtvovan, naš glazbeni jagnjec. On je naime pravi jagnjec koji oduze grijehe svijeta. Svojom smrću on je uništio našu smrt i svojim uskrsnućem obnovio naš život. Stoga sav svijet na drugozemaljskom klikće zanosno glazbenom radošću, a i višnje sile i s njima anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave, govoreći bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaoth, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave. Hosana u visini. Blagoslovi koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu, svet si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato mogu, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postane tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na mogu, on uze kruh Tebi zahvali, razdobri i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svega. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Ovo je tajna naše vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kamen spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas pričastnike tijela i krvi Kristove Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubav, zajedno s papom našim trajnim nadbiskupom našim Tomasom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara, koji usluše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svijetlu smjernice. Molimo, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, blaženim Josipom njezinim završnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu Svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, dužnicima našim, ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane. Da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakako i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjeku. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima,
Mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj nam mir i jedinstvo kakve je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio za svima nama. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daj nam. Evo jaganca Božji, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago svima koji su pozvani na gozbu jaganče. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša. Molitva Pape Krajine za duhovnu pričest. Moj Isus, vjerujem da si stvarno prisutan u presvetom oltarskom sakramentu. Volim te iznad svega i želim te u svojoj duši. Kako te sad ne mogu sakramentalno primiti, barem duhovno dođe moje srce. Kao već pristiglo grlim te i ujedinjujem s tobom. Ne dopusti mi da se ikada odvojim od tebe. Dušo Kristova, posveti. Tijelo Kristovo spasi, krvi Kristova napojena, voda iz prse Kristovih oprevi, muko Kristova okrijevi, odobri Isuse usliši, među rane svoje sakrije. Pusti da se odredim od tebe, od neprijatelja zlobnoga branjenja, na času smrti moje zlobnine i zapovijedi da dođem tebi, da te se svetima tvojim hvalim i slavim u vijeke vjekova. Pomolimo se. Budi Gospodine u svoj narod, nahranio si nas nebeskim tajstvima, daj da iz stare grešnosti prijeđemo u novi život. Po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodinu s vama. Blagoslovio vas i čuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u mir. Hozana u visini, Hozana, Hozana, Hozana u visini. Tebe slavimo mi, Aleluja, radosno srcem svi. aleluja, Budi slavljeno Gospode, Hozana u visini. Slava, slava, slava kralju kraljeva. Slava, slava, slava kralju kraljeva.
si ti, Aleluja, hvale dostojan si. aleluja, Budi uzvišen, Gospode, slava kralju kraljeva. Hozana, Hozana, Hozana u visini. Hozana, Hozana, Hozana u visini. Spasen je Bogu moj, aleluja, slava i blagoslov, aleluja, mudrost, hvala i čast i moć, i vlast u vijeke vjekova. Isus, Isus, Isus kralj je kraljeva. Isus, Isus, Isus kralj je kraljeva. Tebe slavimo mi, aleluja, radosno srcem svi. aleluja, Budi slavljeno, Gospode, Hozana u visini. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. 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 Ivan vidje veliko mnoštvo otkupljenih, svi novu pjesmu Bogu pjevaju. Tisuće ga hvale, mirijade slave, svi kliču hvalu Kristu Bogu svom. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Nema Boga kao što si ti, nema ga, nema ga. Nema Boga kao što si ti, nema ga, nema ga. I nema Boga što čudesa tvori, kao što ih tvoriš ti. I nema Boga što čudesa tvori, kao što ih tvoriš ti. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. I čita svijet će se spasiti, i čita svijet će se spasiti, i čita svijet će se spasiti, ali sa Duhom presvetim. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina. Svi slavimo, svi slavimo, svi slavimo Gospodina.